eto nas na našem kanalu i danas ću vam pokazati kako da skinete video sa interneta, odnosno YouTube-a. Znači, napišete keep vid i download to. I znači, otvorite novu karticu i odete na YouTube. Kad vam se otvori YouTube, znači otvorite neki video, na primjer ovaj tu. Kopiraj adresu i sam tu zalijepite. I tu znači imate kako ćete skinuti. Eto, ja ću vam ovako prvo. Sad se skida. Eto, znači, to je to kako se skida i ono će vam biti, znači, obavljeno skidanje. Otvorite i bit će nam video. Znači, to je to kako da skinete video sa YouTube-a. I znači, ako vam se sviđa video, like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu.